ostaje vjeran do vijeka. Potlačenima vraća pravicu, a gladnima kruha daje. Gospodin slijepcima oči otvara, Gospodin uspravlja prignute, Gospodin ljubi pravedne. Sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati do vijeka, tvoj Bog Sione od koljena do koljena. Nego u samo nebo, da se sada pojavi pred licem Božim za nas. Ne da mnogo puta prinosi samoga sebe, kao što veliki svećenik svake godine ulazi u svetinju s tuđom krvlju. Inače bi trebalo da trpi mnogo puta od postanka svijeta. No sada se pojavio, jednom na svršetku vijekova, da grijeh dokine žrtvom svojom. I kao što je ljudima jednom umrijeti, a potom na sud, tako i Krist jednom se prinese da grijehe mnogih ponese, a drugi će se put, bez obzira na grijeh, ukazati onima koji ga iščekuju sebi na spasenje. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Kraljevstvo nebesko.